Hvala lijepo. Evo, pa prema podacima Državnog zavoda za statistiku, inflacija u prosincu je iznosila 13,1% u odnosu na inflaciju iz prosinca prošle godine. Ono što je bitno istaknuti je da je na te inflatorne pritiske dominantno utjecao porast cijena u segmentu hrane i bezalkoholnih pića, dakle 19%, to je ono što nas posebno zabrinjava. Isto tako možemo primijetiti da inflacija postupno usporava, dakle za razliku od prošlog mjeseca kada je ta stopa inflacije iznosila 13,5%, ipak dolazi do smanjenja, dakle, tih inflatornih pritisaka, to je ono čemu smo se nadali i što smo naravno i očekivali. Što se tiče prosječne godišnje stope inflacije, ona iznosi 10,8%, dakle, to je ona prosječna godišnja stopa koju je Ministarstvo financija kontinuirano isticalo i prognoziralo na razini do duše 10,4%. Dakle, mi smo u tom segmentu neznatno podcijenili inflaciju, ali možemo reći da je to odstupanje doista minimalno, tako da su i inflatorna očekivanja naša u tom kontekstu bila opravdana. Što se tiče zamjene hrvatske kune eurom i inflatornih pritisaka dodatnih sa te osnove, mi smo također kontinuirano isticali kako postoji mogućnost da dođe do neznatnog povećanja cijena koje se je dogodilo i u ostalim državama članicama euro područja, dakle državama koje su preuzimale euro. U tim državama to dodatno povećanje cijena prouzročeno konverzijom, dakle valute, je iznosilo između 0,2 i 0,4%, što je beznačajno. Mi smo u tom kontekstu poduzeli i osigurali zapravo sve mehanizme za transparentan prelazak sa hrvatske kune na euro. Isto tako, posebnu smo pažnju vodili i dakle, vodili smo brigu o zaštiti naših potrošača, naših građana. U zakonu o uvođenju eura su jasno, dakle, bile propisane i sve procedure i načini preračunavanja i zaokruživanja cijena, tako da i sam prelazak sa hrvatske kune na euro ne bi trebao značajno povećavati cijene. Pa evo, u državama koje su zadnje uvodile euro, u Hrvatskoj još nemamo te podatke, dakle mi sada, Državni zavod za statistiku je danas objavio podatke za inflaciju u prosincu, mi ćemo u veljači imati podatke o inflaciji u siječnju i nakon toga bi trebalo, dakle, napraviti analizu i vidjeti koliko je stvarno uvođenje eura doprinijelo ovoj situaciji. Naravno da su hrvatski građani zabrinuti, to nam je jasno. Ovo je općenito okruženje pojačanih inflatornih pritisaka. Inflacija nije hrvatski fenomen, inflacija postoji u drugim državama članicama i europodručja i Europske unije, dakle općenito. U baltičkim državama ta inflacija je na razinama od preko 20% i pripisivati, dakle, ovu razinu općeg porasta cijena u uvođenju eura bi bilo u svakom slučaju neodgovorno. Međutim, mi smo svjesni toga da postoje određeni slučajevi u kojima je doista došlo do neopravdanog povećanja cijena i zbog toga je i donesen zaključak vlade o provedbi, dakle, i osiguranju zaštite od neodgovornog, odnosno nepotrebnog, nedopuštenog povećanja cijena, ali i u kontekstu zaštite naših potrošača. I državni inspektorat, dakle i porezna i carinska uprava, obavljaju kontrole, dakle inspekcijske nadzore i utvrđuju slučajeve u kojima je došlo do neopravdanog povećanja cijena. Znači, mi je li se trebalo ranije reagirati? Jer svi smo vidjeli da su trgovci i ljudi koji pružaju usluge cijene zaokruživali još u prosincu. To sad zapravo dokazuje i ova velika situacija. Znači, oni nisu čekali konverziju prvi, nego su povećali cijene u prosincu. Je li se tad trebalo reagirati? Ma gledajte, što se tiče povećanja cijena, mi nemamo empirijske podatke. Tu se radi uglavnom o nekakvim anegdotalnim primjerima gdje je neko utvrdio da je jedan artikl 31.12. bio na jednoj cijeni, kasnije bio na drugoj. Reći ću, sve ću vam pojasniti. Sve ću ja vam pojasniti, samo polako. Dakle, postoje slučajevi u kojima je došlo do neopravdanog povećanja cijena. Međutim, priča o zaokruživanju je malo pretrivijalno. Jel? Dakle, cijene su i prije bile na 9,99 i na nekakve druge brojeve koje nisu bili zaokruženi, tako da priča o zaokruživanju u tom kontekstu ne drži vodu. Međutim, činjenica je da su inspekcijski nadzori pokazali da je oko 30% subjekata, prema mojim posljednjim informacijama, doista neopravdano povećavao cijene i činjenica je isto tako da su nakon upozorenja i nakon tih nadzora te cijene vraćane na prethodnu razinu. Znam da je isto tako u medijima često bilo isticano kako država nema alate i nema mehanizme i ne zna na koji način stati na kraj neopravdanom povećanju cijena.
I čini mi se ovako osobno da su pojedini poslovni subjekti olako shvatile i odredbu, dakle odredbe zakona o uvođenju eura, ali i zakona o zaštiti potrošača. Pa isto tako i načela na temelju kojih su, dakle, utvrđeni ti zakonski zakoni i da nisu, dakle, poštivali niti načelo zaštite potrošača, niti načelo neopravdanog povećanja cijena. I Državni inspektorat i nadležne službe upravo to utvrđuju. Sankcije za takvo ponašanje isto tako postoje, nije da one ne postoje. Jel? Dakle, ukoliko se utvrdi da je netko neopravdano povećavao cijene, postoje sankcije za tako nešto. Dakle, ukoliko je u procesu, da budem vrlo konkretan, konverzije, dakle prelaska na euro, neki poslovni subjekt povećavao svoje marže, jel? I u trenutku kada su kupci bili privremeno, da tako kažem, smanjene sposobnosti objektivno vrednovati cijene u eurima u odnosu na cijene u kunama, tada oni praktički ne poštuju, odnosno ne postupaju sukladno poštenoj poslovnoj praksi i takvi slučajevi se naravno mogu sankcionirati i za njih postoje isto tako zapriječene i kazne. Jel, dakle, možete kazniti trgovca koja je podignuo cijene 15.12. Postoje, naravno, inspekcijski nadzori se obavljaju. Ukoliko je netko neopravdano povećavao cijene i utvrdi se da je koristio konverziju, a jedno od načela je upravo bilo načelo... 15.12. Upravo vam sada to govorim, jel, dakle, inspekcije to češljaju i to ne samo da ćemo utvrditi takve cijene, mi ćemo pratiti i druge cijene. Jel, dakle, postoji recimo situacija iz travnja kada smo mi snižavali stopu PDV-a, pa recimo poslovni subjekti prema našim informacijama nisu poštivali to snižavanje cijena. U tom smislu nećemo ulaziti u nekakve sankcije, ali želimo imati točne informacije o tome tko je doista snižavao cijene, a tko nije. Dakle, ako se pitate što država može učiniti, država može učiniti sve, ali je samo pitanje u kojoj mjeri će država koristiti instrumente koji su joj na raspolaganju. Dakle, ja apeliram još jednom na sve one koji su neopravdano podizali cijene, da te cijene spuste, odnosno vrate, i da ne koriste situaciju uvođenja eura u Republiku Hrvatsku kako bi u situaciji kada su građani bili u smanjenoj sposobnosti, da tako kažem, objektivno prosuđivati i vrednovati te cijene, da takve situacije ne koriste. Kako ćete prijetiti, odnosno kada ćete upotrijebiti cijena? Nisu ovo nikakve prijetnje, dakle, ovo su kazne koje su zapriječene u postojećim zakonima. Doduše, kada gledate zakone te izolirane, u zakonu o uvođenju eura piše da se konverzija treba provesti, poštujući načelo neopravdanog povećanja cijena. U tom kontekstu nisu zapriječene kazne, zapriječene su kazne samo ukoliko je netko krivo nešto preračunavao. I očito je tu situaciju netko pokušavao koristiti. Međutim, u zakonu o zaštiti potrošača postoje isto tako zapriječene kazne za nepoštenu poslovnu praksu. Dakle, ako gledate izolirana ta dva zakona, možda djeluje kao da ne postoji nekakva osnova za kažnjavanje i sankcioniranje. Ali ako ih gledate zajedno i u kontekstu uvođenja eura, kada je doista netko bio u, da tako kažem, smanjenoj sposobnosti objektivno prosuđivati i iskoristio tu situaciju da poveća cijene, onda on praktički primjenjuje nepoštenu poslovnu praksu i to je nešto za što postoje zapriječene kazne i te će se kazne naravno i primjenjivati. A Državni inspektorat će sa nadležnim službama istražiti u kojim situacijama je do toga došlo. Vratilo bi se na ovu inflaciju. Može li Državni zavod za statistiku uopće mjeriti koliko raste inflacija s obzirom na konverziju s kune u euro? Pa naravno da može, prati se, dakle, cijene. Znači, konkretno, idući mjesec kada se objavi opća stopa inflacije, hoćemo li mi znati koliko je to zbog uvođenja eura? Nisam siguran da će to biti tako razdijeljeno na taj način, jel? Kako ćete vi onda znati? Govorite sad o iskustvu drugih zemalja 0,2-0,4%, kako ćemo vi znati koliko je na inflaciju? Postoje istraživanja, postoje institucije koje se s time bave, postoji Hrvatska narodna banka koja isto tako prati košaricu dobara, prati inflaciju, ima svoje timove ekonomskih stručnjaka, analitičara koji mogu to procijeniti. Državni zavod za statistiku također tu može biti konstruktivan, jel? Dakle, Ministarstvo financija to neće prosuđivati i ocjenjivati, ali moći ćemo gledati objektivno, dakle, relativne usporedbe, da tako kažem, kretanje inflacije u drugim državama. Jel? Ako to kretanje inflacije u Republici Hrvatskoj bude tako da je ono značajno veće nego u drugim državama, onda možemo govoriti o tome da se kod nas eventualno zbog uvođenja eura nešto dogodilo. Međutim, ako uzmete u obzir činjenicu da u svijetu dolazi općenito do smanjivanja cijena, smanjivanja proizvođačkih cijena, smanjivanja indeksa cijena hrane,
smanjivanja cijena energenata, jel? Onda je ova situacija u kojoj je netko povećavao cijene baš u tom procesu konverzije i pravda i povećanjem troškova neopravdana. Dobro, kako će onda se kretati pad inflacije u idućim mjesecima? Mi očekujemo da će se, dakle da će se inflacija postupno stabilizirati, očekujemo da će na razini sljedeće godine prosječna inflacija, dakle ova koja je bila ove godine 10,4, mi smo ju ispričavam se 10,8, a mi smo ju prognozirali na 10,4, očekujemo da će takva prosječna inflacija sljedeće godine biti 5,7, jel, prema našim projekcijama. Dakle, vidimo da smo tu po projekcijama relativno objektivni i očekujemo da će doći do usporavanja inflacije i da će ona na prosječnoj godišnjoj razini sljedeće godine iznositi 5,7. Znači, i dalje će rast cijene samo upola sporije nego ove godine? Pa gledajte, cijene rastu svugdje. To nije specifičnost Hrvatske. Cijene rastu iz niza razloga, već su ti razlozi pojašnjeni dovoljno u medijima, ja ne želim oduzivati ni vaše vrijeme, ni naših građana, dakle gledatelja, slušatelja. Poznato je zbog čega je došlo do ovoga, jel? Dakle, prije svega zbog agresije na Ukrajinu, zbog prekida u opskrbnim lancima, zbog ponove uspostave, zbog povećane potražnje, zbog relaksirajuće i fiskalne i monetarne politike u prethodnim razdobljima, dakle, poznati su razlozi zbog kojih je došlo do ove situacije. I pripisivati ovaj porast cijena konverziji na euro je nepošteno, nije dobro. Dakle, zbunjuje hrvatske građane. Mislim da to nije dobro da radimo. Evo, dakle, moramo biti odgovorni svi u ovom procesu. Isto tako vidio sam i nekoliko medijskih napisa gdje su praktički pojedinci pokušavali uspoređivati cijene u Hrvatskoj i u susjednim državama. Evo, dakle, činjenica je da se te cijene razlikuju. Međutim, do te razlike nije došlo preko noći. Te razlike su postojale i prije. Zbog čega netko ne usporedi kako je to bilo prije. I sada se sve to pripisuje uvođenju eura. Isto tako uspoređuju se plaće. Jel, govori se kako su plaće, primjerice, ne znam, u Sloveniji veće nego u Hrvatskoj. I praktički se i to pokušava pripisati uvođenju eura. Pokušava se dezavuirati cijeli državni aparat. Jel, dakle, pokušava se i porezni sustav prikazati kao nekonkurentan. Bilo je nekoliko članaka, vidio sam, gdje su pojedini analitičari isticali kako je stopa PDV-a primjerice u Sloveniji na niz proizvoda prehrambenih niža nego u Hrvatskoj. Kao da zaboravljamo da je u Hrvatskoj stopa PDV-a snižena na 5% za upravo čitav niz prehrambenih proizvoda. Da, u Sloveniji je 9%. U Hrvatskoj je 5%. E, u Hrvatskoj je 5%. Tako je, dakle, to zaboravljamo. Isto tako se spominje porezno opterećenje dohotka. Kod nas 1.800.000 građana, odnosno potencijalnih poreznih obveznika, uopće ne plaća porez na dohodak. Dakle, razina osnovnog odbitka je toliko velika da nema poreznih obveznika uopće, ne plaćaju, jel? Dakle, nisu obvezni plaćati. Sve jasno, ali bilo je istaknuto kako je zbog poreza, dakle zbog toga što tako je to bilo prikazano kao treba nahraniti državni aparat, zbog toga su porezi visoki i zbog toga su plaće tako kako jesu, to nije točno, jel? Dakle, porezi su kod nas, kada govorimo o porezu na dohodak, nisu veći nego u Sloveniji. Imamo mogućnosti isplate niza neoporezivih primitaka, što su pojedini poslovni subjekti, odnosno dosta poslovnih subjekata, je takve mogućnosti i koristila. I to treba isticati, a posebno kada se ta cijela priča sklopi u jedan kontekst kojom se pokušava baciti ljaga na uvođenje eura u Republici Hrvatskoj, to je nešto što nije dobro. Dakle, to moramo svi zajedno posvijestiti. Povećavat ćemo i minimalac. Učinili smo to, dakle, i prošle godine za ovu godinu, učinit ćemo i ove godine za sljedeću godinu, to ćemo kontinuirano činiti. Dakle, plaće su i prosječna, i medijalna, i mirovina, dakle, i najniža, i sve je u vrijeme mandata ove vlade značajno raslo. I mi ćemo raditi na tome da to i dalje činimo. To uopće nema dileme. Veća inflacija ili rast plaća? Veći je rast plaća, ja bih rekao.